Pitali se me još i da li je bilo i prije Galebova. Znate, sad ću vam reći. Mi živimo u kraju Mediterana gdje se ljubav rađa u mladim danima. Ljudi se vole punim srcima, raduju se životu i pjevaju pjesmu njegovim ljepotama. Od naših predaka, pa do njihovih e, potomaka. Bilo je u svakoj generaciji makar pokoje jato galebova, pogotovo kad je turizam e, dobio jači e, zamah. E, među njima, e, recimo, samo da spomene, a ja mislim da sam već jedno to i pričao, kapetana Šimu koji se je mora naplovio e, i života e, nauživao u lučkim gradovima svijeta u društvu dugonogih ljepotica gdje je pare svoje iz godine mladosti utrošio u društvu dugonogih ljepotica. Tu su ostali drugi njegov imenjak Šime Lafer e, pa zatim e, e, prije spomenuti mate Rafaneli E, alias, e, e, kako su ga, e, e, kapetaš ime, kako se on sam predstavljao, e, Pero, Jasan, e, e, mene su zvali, iako sam bio e, lošač Fogisa, mene su zvali kapitano Dimakinja. A san, a u, inače sam bio poznat e, kao grande uomo de la Argentina, veliki čovjek Argentine. Ja kažem, barbamate, eh, velika stvar eh, i veliko opošivanje. Iako ja, nisam lako, lako mogao odvojiti eh, istinu od eh, ribarskih priča, ono što se kaže. Spomenio bi također i po godinama moga vršaka eh, Andriju Bakića, eh, za koga bi E, kao i ostale, e, mogao ponovit samo kiticu, jedne pjesme koja kaže nakucao se Čaša, napjevo pjesama, napio se raja sa mednih usana. Tamo gdje je našao ženu, u njoj nije prašo, možda će u e, makar znade zašto. Eto, toliko ja kao makaranin o mome gradu i onome što sam trebao reći. Hvala vam što niste zaboravili i mene kao penzionera.